Zovem se Ana Pedišić, radim u Zavodu za hitnu medicinu. Učilišna sam prvostupnica i već gotovo 3 godine trpim svog poslodavca. Pa sam evo danas došla organizirati prosvjed. Ali ne samo što ja trpim, nego trpe sestre iz opće bolnice Zadar. Međutim, one se boje pričat o tome, pa tako da želim reći i njih, jer očito da je taj mobing postao svakodnevnica i onda kako je stresan posao, ne samo što one trpe je ono na poslu, nego tu ispaštaju i pacijenti su. O kakvom mobingu je riječ? Možete li pričati? Pa evo, ja sam znači, radim vam već 12. godina, znači u sanitetu. I onda smo bili pod domom zdravlja i evo moram reći da je stvarno bilo super raditi dok je bila Renata Bek, znači uvijek smo imali istu ravnateljicu. I onda od 2018. godine smo mi pripali Zavodu za hitnu medicinu i tamo vam se mijenjaju ravnatelji, moram reći evo kao čarape, bude sve gori i gori. Ja sam vam inače samohrana majka bolesnog djeteta, radila sam na 4 sata. Pa mi je ravnatelj, bivši Ivica Jelić, obećao radno mjesto voditeljice, jer jednostavno bilo je nezamislivo raditi u tih 4 sata. Znalo se, na primjer, jedan po 10 da sam ostala 18 sati na otoku, poslodavac mi uopće nije osigurao smještaj, nikoga ništa nije briga. I onda sam tako došla kod njega u ured, on je meni rekao da se to više ne ponavlja, da budem voditeljica, međutim, u međuvremenu sam imala fizički napad svoje kolegice Jasne Krpine. Ravnatelj me nikad nije zaštitio i sad sam došla do toga, na bolovanju sam, ali kad dođem na ovu komisiju, znate kad dođem za profesionalnu invalidsku, onda tu ne može vam se više produžiti bolovanje, pa sad čak odlučila i na to da dobijem i otkaz, jer jednostavno ne mogu takvim uvjetima raditi. Obratila sam se u Prosvjed, one babe, one su pisale dopis. Međutim, ravnateljica uvijek neistine obmanjuje, a što se tiče mog slučaja općenito, ja sam angažirala 2 odvjetnice i meni se uporno ravnateljica Ivana Šimić oglušuje, uopće nije briga što ja sjedim u kući, a ta Jasna Krpina, ona van inače što je još gore, dobila je izmišljeno radno mjesto. Ja sam Šime Ćustić, bivši sam djelatnik Zavoda za hitnu medicinu. I mene se izbacilo bez ikakvog razloga da bi u stvari stavio Ivica Jelić nekoga svoga od vozača. A iza toga sam pridao preko 30 molbi za koje imam dokaze, međutim nijedna se nije uvažila, a pozivao sam se na pravo branitelja i na pravo djece od branitelja. Isto bi tako pitao gospodu u zavodu, zašto javni natječaj traje samo 2 dana, po kojem je to zakon? Pita bi isto tako za koju stranku se trebam učlaniti da bi dobio posao nazad, u stvari kad me vratu u Zavod za hitnu medicinu. U stvari obrazloženje nikada nisam dobija razlog zašto. Postavlja sam pitanja, žalio sam se gospodinu Berošu, bio sam kod Beroša u ministarstvu. On je postao državni inspektorat, utvrdili su nepravilnosti prema meni, prema članku 102. Međutim, od toga do danas, od 2000. godine, od 2020. do evo sad već 3 godine prošlo, nikada nisu ništa poduzeli da me se vrati.